Ovaj olimpijski bazen glavna je zvijezda čitavog kompleksa. Dug je 50 metara, širok 25, a dubok 2 metra i 20 centimetara. U njemu se nalazi gotovo 3 milijuna litara vode koji će za građane biti ugrijani na ugodnih 27 stupnjeva. Prekrasan je, ne usporedio s ovim starim. Nakon desetljeća gradska četvrt Maksimir je dobila bazen. Bilo već i vrijeme. Još su dva bazena posjetiteljima na raspolaganju, od kojih je jedan ovaj namijenjen neplivačima i djeci. A one najmlađe zasigurno će najviše obradovati ovo vanjsko vodeno igralište prepuno vodoskoka. Ja sam ovdje prije 15 godina onaj svoj trostruki tulup čuven izveo. Neću danas to raditi. Ne smijem zbog sinusa, inače bi. Desetak minuta u biosauni relaksirat će vas nakon napornog plivanja. No to nije sve što se za opuštanje ovdje nudi. Samo par metara dalje nalazi se turska kupelj, kao i džakuzi za one kojima brčkanja u vodi nikad nije dosta. Ovo je stvarno prekrasno. Lijek za srce i za dušu. Pri samom ulasku u bazenski kompleks na pultu će vas dočekati jedna ovakva narukvica pomoću koje ćete ući u slačione, a nakon preslačenja i zaključati svoje stvari u bilo kojem slobodnom ormariću. Na krovu iznad slačionica umjetna trava i tereni za mali nogomet i badminton, no to nije sve od sportskih sadržaja. Na svježem zraku građani će moći zaigrati stolni tenis i odbojku na pjesku. Radno vrijeme bazena od 8 do 22 bit će svaki dan na raspolaganju građanima. Još sutra ulaz na bazene biti će besplatan, a nakon toga dnevna karta za svetice stajat će oko 20 kuna.